Lucin svijet. Životinje. Životinje. Pas. Pas. Gdje je pas? Evo ga pas. Ćao, ćao. Mačka. Mačka. Gdje je mačka? Evo je mačka. Ćao, ćao. Ptica. Ptica. Gdje je ptica? Evo je ptica. Ćao, ćao. Mačka. Mačka. Ptica. Ptica. Pas. Pas. Ovca. Ovca. Gdje je ovca? Evo je ovca. Ćao, ćao. Konj. Konj. Gdje je konj? Evo ga konj. Ćao, ćao. Krava. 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 Gdje je krava? Evo je krava. Ćao, ćao. Konj. Krava. Ovca.
konj, krava, ovca, petao, petao, gdje je petao? Evo ga petao. Ćao, ćao. Patka, patka. Gdje je patka? Evo je patka. Ćao, ćao. Prase, prase. Gdje je prase? Evo ga prase. Ćao, ćao. Kornjača, kornjača. Gdje je kornjača? Evo je kornjača. Ćao, ćao. Petao, patka, kornjača, prase. Petao, patka, kornjača. Ptica, pas, mačka, konj, krava, ovca, prase. Kornjača, patka, petao, životinje. Doviđenja svima.